najem trojka laka, to je uz vas još baka, kad je deka vam još čest. Onaj majmun sa grane, misli to su banane, i zebra je videla, jamško presica prašu, sreli su se benško, i dan crni telefon, na širokom carskom grunu, što presica prašu. Brojni dječaci i djevojčice imali su veselu i lijepu nedjelju na Trgu Slobode u Tuzli, gdje je i ove godine održana tradicionalna dječja Nova godina. Uz pjesmu i ples družili su se sa Mašom, Medom i klaunom Mikijem, te su nam kazali kakve su njihove novogodišnje želje. Ja se zovem Sana Begić. Kako ti je danas na dječjoj Novoj godini? Dobro. Šta ti se najviše sviđa svega? Sviđa mi se... Djeda Mraze. Jesi li već dobila svoj paketić? Jesam u obdaništu, ali nisam dobila kod kuće. I kakve su tvoje želje za Novu godinu? Moje želje su za Novu godinu. Ja želim da dođe Djeda Mraz i da donese super paketić. Zovim se Neila i vola bi za Novu godinu bebu. Kako ti je danas na ovoj dječjoj Novoj godini? Lijepo. Šta ti se najviše dopada od svega? Djeda Mraz. Jesi li već dobila paketić? Da. Ja se zovem Faris Begić. Šta bi ti poželio za Novu godinu? Ja bi poželio za Novu godinu da mi Djeda Mraz dođe u kuću. A kako ti se danas sviđa na dječjoj Novoj godini? E, danas mi se svidlo lijepo. Super. Pa ja se zovem Asja Mihić, jako mi se sviđa Nova godina dječja i oduševila sam se kad sam došla ovdje. Kakve su tvoje novogodišnje želje? Pa moje novogodišnje želje su samo da svi budu živi i zdravi i da uvijek budemo svi zajedno u porodici. I ove godine program na Trgu Slobode su upotpunili Moto Mrazevi, članovi motokluba Tuzla koji su mališane obradovali slatkišima. Kako je kazala direktorica turističke zajednice grada Tuzla Amra Jaganjac, unatoč lošijem vremenu raspoloženje i dobra posjeta nisu izostali. Ono što će danas mališani imati ovdje, to je dakle njihov dječji DJ koji će puštati upravo njihove hitove i muziku koju oni vole. Zatim imaju animatore Mašu i Medu, klauna Kiki, Djeda Mraza, a također pri kraj programa će se pridružiti i Moto Mrazevi iz motokluba Tuzla koji će djeci podijeliti slatkiša, a to oni također tradicionalno rade svake Nove godine. Ja bih također iskoristila priliku da sve građanke i građane, sve drage posjetioce grada Tuzle pozovem da posjete Trg Slobode naročito u večernjim satima, jer mi u narednoj sedmici svako večer imamo program, dakle zabavnog sadržaja ovdje na Trgu Slobode. Sigurna sam da ima zabava za svakoga, a ujedno ćemo i u novogodišnjoj noći ovdje na Trgu Slobode zajedno da proslavimo i dočekamo novu 2022. Najmlađe sugrađane i goste Tuzle je pozdravio gradonačelnik Jasmin Imamović, koji je podsjetio da tradicija ove manifestacije traje već 15 godina. Možda smo prije 15 godina uveli dječju Novu godinu. Razlog je bio Nova godina odrasli, ostave dijete nenama, bakama, a to je zabava za odrasle. Pa dajte, htjeli smo neku manifestaciju gdje su djeca glavna tema, neki njihov parti, neka njihova zabava. I pokazalo se da je dobar odziv, da se djeca raduju, raduju se i roditelji. I to traje, kažem, više od 15 godina. Evo, mi smo ove godine sa turističkom zajednicom organizovali kompletan program. Svakog dana imamo nešto, a ovaj dan u okviru tog programa je i dječja zabava, posvećena samo djeci.
Najljepše dječje pjesme uz Kids DJ Zvijezdu bile su neizostavne na ovom veselom događaju, dok su večernje sati na Trgu Slobode i manifestaciji Zima u Tuzli rezervisani za DJ Gorana Emkića. Zadovoljni svi su bili, najeli se i napili, ljudila se samo puma, zašto nije? Prolećenje, prolećenje, sunce greje, sve se smeje, prolećenje, prolećenje. Prolećenje, sunce greje, sve se smeje, prolećenje, prolećenje. Yeah.